Odsjedamo u hotelu od $15,000. Koji ima podvodno odjelo s morskim psima. I također boravimo u $10,000 vrijednom planinskom domu u skijalištu usred pustinje. I u ovom luksuznom penthausu od $5,000 gdje ćemo se popeti na najviši most u Guinnessovoj knjizi rekorda. I ovaj plutajući hotel sa saunom. Naša obitelj će pregledati svaki hotel kako bi saznala koji je najbolji. Ali počet ćemo s hotelom od $15,000. Opet. Ovaj hotel je odabrala moja sestra Lisa. Idemo. Razbila je svoju kasicu prasicu i priuštila nam hotel koji si je mogla priuštiti. To je sve što sam dobio. Dakle, ja biram ovaj hotel. Idemo! Letjeli smo sve do ovog hotela u planinama Crne Gore. Doslovno je usred ničega i veganski je. Zar stvarno spavamo ovdje? Toni, učini nešto. Ovo je šala, zar ne? Pokušajmo pomaknuti ovu veliku stvar. Ne, neće se dogoditi. Pretpostavljam da nisam tako snažan. Ne. Tu je madrac, 2 jastuka i deka, ali vani je nekako hladno. Kako bismo trebali spavati ovdje večeras? Dakle, tko će prvi ući? Ja, ući ću unutra. I vidjeti što je tamo. U redu, cipele dolje. O, unutra je lijepo. O, wow, da, ovo je lijepo. Ako legnemo ovako, možda ćemo svi stati. O, da, pogledaj to. Zar stvarno trebamo ući unutra? Da. O, tamo je Glenn. Za ime Boga, barem mi pomozi. Pomakni se. Pokušavam. Uđite, još uvijek ima puno mjesta. Tko želi jastuk? Pomakni se. Sada mogu napraviti šalu. Izvoli, uzmi jasno. I gurni ga dobro. Ne! Skoro otišao. Muđi! Da, još uvijek ima mjesta ovdje. Hajde. To je to. Samo se nadam da se ovo neće raspasti. Samo se nadam da se neće otkotrljati negdje. O, ovdje je svjetlo. O, nema šanse. Da li se ovo pomiče? Ustani na krevet. To je super. Dakle, moram skinuti cipele. A nastavi. Ajdemo spavat. Da, zašto ne? Učinit ćemo to stvarno. Možda možemo naručiti neku otmjenu poslugu u sobu, ha? Mislim da ne možemo naručiti ništa u ovu sobu. Dakle, idemo spavat. Laku noć svima. Da, bolje da uskoro završi. Bilo je prilično hladno spavati tamo, ali barem smo imali mekani krevet. Jedva smo čekali vidjeti hotel koji je Glenn odabrao. Biće tako epski, noge će nam se tresti kao lude. I ovaj hotel u pustinji sa skijalištem unutra će nas oduševiti. I ovaj nevjerojatan hotel s podvodnim apartmanom i vodenim parkom s Guinnessovim svjetskim rekordom. Ali prije nego što krenemo na sljedeći hotel, pogledajmo koliko je Lisa potrošila na kartici. Nije loše. Sada je vrijeme da se preselim u svoj hotel za $500. Idemo do marine da se ukrcamo na naš sljedeći hotel, jer to je jahta. Za $500 možemo uživati u slikovitom obilasku zaljeva i ići gdje god želimo. Ova jahta ima vlastitu kuhinju s umivaonikom, mikrovalnom pečnicom i pečnicom. Nastavimo dalje. Ovdje imamo kabinu krevet. Ovdje možete spavati. Da, i pogled je nevjerojatan. Super. Vibra. Zauzeto je. Ovdje se možeš pariti. Možeš li vjerovati? Kako je to? Brzo uđi, ovdje je sauna. U redu. Tako vruće. Ima više prostora nego u kabini. Stvarno je vruće. Da, pretpostavljam da ćemo se morat skinuti onda. Ovdje je čak i vrata, možeš skočiti ravno u more. Ali ja još ne skačem, još sam u odjeći. Vjerojatno bismo se trebali prvo presvući. Dok smo se presvlačili, postavili smo saunu na najvišu temperaturu kako bismo uživali što više na ovaj hladan dan. Usput, voda je bila hladna kao led, pa smo se stvarno trebali ugrijati. Glenn, jesi li spreman? Da, idemo. U redu, Sirma. Jer se smrzavam.
Osjeća se dobro. Sada se zagrijava. Želiš još? Da. Ovo je tako sjajno. Kamenje je užareno crveno. Nikad nisam zamišljao da možeš imati saunu na jahti. Cijelo lice mi je pocrvenjelo. Čak postoji i tajmer. Možeš ga okrenuti da pijesak počne teći i traje 15 minuta. Sjedimo u sauni dok se jahta ljulja. Ne mogu reći je li to zbog vrućine ili valova što je lako. Namočimo ove metlice za kupanje i malo se našalimo s Glenom. Voda je hladna. U redu, čini se da Glen spava. Idemo, jesi spreman? Nije loše. U redu, skočimo. Gajdemo! U redu, idemo skočiti! Idemo! Evo, drži moj šešir. Idemo. Čovječe, ovdje mora biti oko 10 stupnjeva. Ne vala. U redu, vratimo se u saunu. Povedi djecu. Dobro, ponovno ga namoči. Evo nas opet. Voda je tako hladna. Vau! Felt. Komentirajte ispod čiji je skok bio bolji. Idem se ugrijati. Kako je to, ha? Samo ljudi koji gledaju neće shvatiti. Dosta, Glen, prestani. Nastavili smo se zabavljati na jahti i istraživati svaki njezin dio. Što je unutra? Kakav sladak mali toalet. Ovdje je čak i perilica rublja. I umivaonik. I čak ima tuš, mali. Možeš sjediti na WC-u i uživati u pogledu. Što radiš ovdje sjedeći na WC-u? Uhvaćen sam. Anđelina, pogledaj kormilo. Želiš li probati upravljati? Nema šanse. Mislim da ne možemo tako upravljati. Možda ćemo nešto slomiti. Provjeri, obala je tako blizu. Pomalo je rizično. Srušit ćeš se. Kad je? Prema obali. Glen, kamo nas vodiš? Skrećem lijevo, ali se kreće desno. Kapetan nas je pomno promatrao dok smo pokušavali upravljati, pazeći da ne potopimo brod. Kad smo završili s upravljanjem, otišli smo uživati u pogledima. Bilo je tako ugodno, tako toplo. Pogled odavde je nevjerojatan. Posebno ove planine sa snijegom. Naše vrijeme na jahti je završilo, pa hajde da pregledamo ovaj hotel i damo mu ocjenu. Tko zna, možda će moj hotel biti najbolji. Ovo je koliko je moj hotel dobio. Pogledajmo što je Glen pronašao. Letjeli smo u Seul za njegov hotel. Glen je odabrao hotel za $5,000 u najvišoj zgradi u Koreji. Ulaz izgleda apsolutno otmjeno kao da smo u filmu. Mislim da je ovo najviši kat na kojem smo ikada ocijeli. Možeš li vjerovati? Napokon, uskoro ćemo vidjeti sobu. Cipele dolje. Svi. Stilizirano je na tradicionalni korejski način. Wow, pogledaj ovo, pogledaj to. Imali smo udobno sjedenje na podu s jastucima i niskim stolom. Čak postoji i deka, tako da možete spavati na podu. Pretpostavljam da ću to učiniti, zar ne? Imamo ove tradicionalne jastuke kako bismo mogli sjediti na podu. I ovo je bila spavača soba. Zašto su vrata ovdje ispred prozora? Jer se koristi tradicionalni šoj umjesto zavjese. Ovo je kupaonica. Ovo je otprilike veličine kreveta. Dođi ovamo. Pogledaj, vidi ovo. Otvara se samo.
Ovdje je cijela kontrolna ploča samo za WC, ali vjerojatno bi morao ostati ovdje cijeli tjedan samo da shvatiš kako radi. Sol za kupanje i što je ovo? Čaj za kupanje. Što, pokušavaju me skuhati ili nešto? U redu, to je to. Idem se okupati. Napokon, njihov dan se bližio kraju. To je bio tako zanimljiv dan. I postat će još zanimljivije. Ali nisu bili spremni za ekstremne uvjete s kojima će se suočiti sljedeći dan. I sada smo spremni za doručak. Ovo mi je prvi put da jedem doručak štapićima. Naručili smo cijeli meni. Tu su crveni grah i alge. Jesi li siguran da je to uopće hrana? To je alga za doručak. Ako mislite da je ovo ludo, samo pričekajte nakon doručka. Idemo na sam vrh najviše zgrade u Seulu. Ovo će biti tako epski. Imamo i mnogo hotela i iskustava koja dolaze. Pa svakako gledajte do kraja da vidite koji će hotel pobijediti i dobiti najvišu ocjenu od obitelji Ricci. Tijekom našeg boravka ovdje Glenn je isplanirao dan za nas u zabavnom parku. A najbolji dio nije samo na otvorenom, već ima i najveći zatvoreni tematski park na svijetu. Vrijeme je za zabavu. Idemo na najstrašniju vožnju ikad. Ovo je brzi roller coaster s moćnim lansiranjem i padom od 72 stupnja te brzinama do 45 milja na sat. Idemo gore i svakog trenutka ćemo se spuštati dolje. U redu, netko će početi vrištati. To je bilo tako strašno i tako sjajno. Prestrašno. Ali najstrašniji dio naše avanture tek je bio pred nama. Morali smo se popeti na najviši nebeski most na svijetu. Sada oblačimo našu opremu i krećemo prema tom mostu. Ovaj most je 1775 stopa iznad tla. Ušli smo u lift koji drži Guinnessov svjetski rekord kao najbrži ikad, ali kad smo bili skoro na vrhu, mislili smo da ćemo ići ravno gore, ali ispada da još uvijek moramo dosta hodati. Ovo je jedna od najluđih stvari koje ćemo tek učiniti. Upravo će nas pričvrstiti na sigurnosne kabele i onda ćemo biti spremni za polazak. Popeli smo se tim stepenicama da konačno stignemo na vrh. Pravimo prve korake na najvišem nebeskom mostu na svijetu zajedno. Tako je uzbudljivo. Jedan od najboljih trenutaka u našim životima. Bili smo tako uplašeni sjesti na ovaj stakleni most. Napokon smo stigli na sam vrh, a sada hodamo preko mosta. Pogledaj taj pogled. Wow. Sve izgleda tako maleno odavde. Aj wow, stvarno je vjetrovito. Ovoliko smo ocijenili Glennov hotel. Sada idemo u Dubaj, u Helenin mnogo udobniji hotel. Ovaj hotel je zaista jedinstven, smješten u jednom od najtoplijih gradova. I ima jednu od najposebnijih značajki na svijetu. Ali prvo, pronađimo našu sobu. Istražimo $10,000. Soba u hotelu za odmor. Postoje 3 kata. Nema šanse. Postoje 3 spavaće sobe i 3 luksuzne kupaonice. Unutrašnjost je uređena poput luksuznog planinskog doma. Sve izgleda vrlo otmjeno. Ovo je kao moj krzneni kaput. Ova prostorna dnevna soba čak ima i kamin. Možeš se ugrijati uz vlastiti kamin, ali ne isijava nikakvu toplinu. Čudno, zar ne? Iza ovih zavjesa je razlog zašto ova suita košta $10,000. Wow! Skijalište. Idem dolje, 100%. Ovo je nevjerojatno. Ovo je čak bolje nego što sam zamišljao. Evo nas, zabavimo se. Toni je otišao na padinu gdje možete skijati i snowboardati. Upravo ćemo ići na tubing. Wow! Zatim se Toni vozio u Snowzor Ballu. To je bilo cool. Nevjerojatno! Tako cool. Zatim smo otišli vidjeti pingvine. Bilo ih je tako zabavno upoznati. Čak smo snimili hrpu fotografija s njima. Pozirali su za svaku.
To je bila stvarno cool predstava, ali mi smo spremni smrzavati se. Vrijeme je za čaj. Da, naravno. Odsjedamo u hotelu od $15,000. I ne zaboravite, najskuplji hotel u ovom videu uskoro dolazi. Pogledaj ovu dnevnu sobu. Ovo je hotel koji je Tony odabrao i bit će totalno ludilo. Što? Oh, morski pas. To je ludo. Cijela mu je usta prekrivena krvlju. Ovo je najveći akvarij koji sam ikad vidio. I također ćemo se zabaviti u ogromnom vodenom parku koji drži rekord za najviše tobogana na jednom mjestu. Natrag na skijalište. Neću lagati, prilično je čudno spavati u skijaškom odmaralištu usred pustinje. Da, mogli bismo sada ići plivat na plažu. I onda se smrzavamo na snijegu. Pa, bio je to tako nevjerojatan dan, ali sada je vrijeme da se odmorimo. A sutra će biti još uzbudljivije. Što je to? Vidjet ćeš. Bio je to jedan od najudobnijih snova u našem životu. Upravo smo se probudili i pronašli doručak koji nas je čekao u sobi. Dakle, idemo jesti, a zatim opet na put. Hajde da vidimo što su nam donijeli. Glenn, što si dobio? Omlet, nuggets i kobasica. Dakle, ako ovo pogledate odozgo, to je nasmiješeno lice. Ovaj doručak je bio vrhunski, ali jedva smo čekali krenuti u naš sljedeći hotel. Nakon što smo završili s našim otmjenim doručkom, bili smo spremni ocijeniti Helenin hotel. Evo, koliko je dobio. Napokon idemo u Tonyjev hotel od $15,000. Otišli smo na otok koji je u obliku palme. Odsjedamo u hotelu od $15,000. Idemo unutra. Ovaj luksuzni hotel ima temu vezanu uz vodu. Svaki mali detalj podsjeća nas na more. Predvorje nas je potpuno oduševilo, a sljedeće, naša hotelska soba će nas još više iznenaditi. A sada pogledajmo sobu, tako je velika. O moj Bože. Wow, to je cijela vila. Pogledaj ovu dnevnu sobu. Pogledajte duge zavjese. Visok sam 6 stopa i 1 inč, tako da su ove zavjese kao 4 puta moje visine. Tu je i lounge prostor i walk-in ormar, ali najcool dio imamo vlastiti privatni lift u sobi. Idemo gore, tako spor lift. Napokon stigli. Wow, napravljeno je od drveta. Osjeća se pomalo nisko. I idemo ovdje. Traje zauvijek. Želiš ubrzat, skočit? Ne. Ovdje smo. Otvori oči. Što? Oh, morski pas. Wow. Hej, tamo su morski psi! Pogledaj! Wow, nema šanse! To je ludo! Pogledaj, cijela mu je usta prekrivena krvlju! To je raža. Ovo je nevjerojatno. Pogledaj pravo tijelo. Wow, tako cool. Wow. Wow. Kao u potrazi za Nemom. Umjesto prozora spavamo uz ogroman akvarij. Koliko je to ludo. Otišli smo na spavanje jer će sutra biti stvarno epski dan. A jutro započinjemo nevjerojatnim doručkom. Sve je izgledalo tako ukusno. Već sam gladan. Danas je najuzbudljiviji dio našeg boravka u hotelu koji je Tony odabrao. Ovo je najveći akvarij koji sam ikad vidio. Ovaj akvarij je tematski posvećen mitskom izgubljenom gradu Atlantidi i sadrži preko 65.000 morskih životinja. Imaju cijelo podvodno kraljevstvo tamo vani. Ali to nije sve. Također ćemo posjetiti najveći vodeni park na svijetu s više od 100 tobogana. Stojimo pored najvećeg tobogana u cijelom ovom vodenom parku. To je najstrmiji pad. Što kažete da ga isprobamo? Ne, nema šanse. Ne idem. Nalazimo se na vrhu najstrašnijeg tobogana u parku. Jesi li nervozan? Jesam, previsoko smo. Ajde, nema čega se bojati. Nitko ovdje nikad nije umro. Samo se nadam da neću biti prva. Naš red dolazi uskoro. Ovaj tobogan je visok i gotovo okomit s naglim padom od 60 stopa. Ti si prvi. Ne idem. I možete postići brzinu do 37 milja na sat. Definitivno se ne preporučuje slabim plivačima.
bio najstrašniji tobogan u mom životu. Mislio sam da ću umrijeti. Ovaj tobogan je bio apsolutno ekstreman, ali sljedeće idemo na večeru u restoran s jednom Michelinovom zvijezdicom. Michelin! Moram se ići presvući onda. Ovaj restoran također ima podvodnu temu s lustarom od mjehurića, stupovima u obliku školjki i svime u plavoj boji, ali glavna atrakcija je divovski akvarij. O, volio bi probati to. To je nekako, što je to? Zlati kavir. Da, pogledaj ovaj divovski sendvič s kavijarom od zlata. A hrana u ovom restoranu bila je stvarno neobična i bilo je čudno jesti ribu dok ste okruženi stotinama njih. Nemam pojma što jedem. Tako je čudno. Jedina stvar koju prepoznajem na ovom tanjuru je meso. Ima okus kao pizza s mesnim okruglicom. Cijena jela i Michelinova zvijezdica ne znače uvijek da će biti ukusno ili da će vam se svidjeti. Ali jamčim da ćeš biti iznenađen i da će to definitivno biti iskustvo. Nakon ove jedinstvene večere spremni smo ocijeniti Tonyjev hotel. Evo koliko je dobio. Helenin hotel pobjeđuje.